Dobrodošli, pričamo o čakrama. Čakre su centri za primjenu simulaciju prijenos života energije. Naše čakre kao osnovni centri formiraju koristnu mrežu naše komplikovanog sistema uma i tijela, od intuitivne reakcije do osnovne strategije, od emocije do mislijskog izražaja. Oni su master programi koji upravljaju našim životima, iskušenjima, ljubavlju i prosvjetljenjem. Čakre kao vibracioni modaliteti formiraju takozvani niski dugi most, povezujući kanal koji povezuje nebo i zemlju, um i tijelo, duh i materiju, prošlost i budućnost. Kao što svi mi vrtimo kroz ova burna i vremena, tako i naše čakre kao zemljice vrte spiralu evolucije, pokrećujući nas uvijek ka našim neispisanim granicama svijesti i našem potencijalu. Tijelo je vozilo svijesti, čakre su točkovi koji voze to vozilo, vozilo života kroz iskušenja, nevolje i transformaciju. Da bi naše vozilo kretalo nesmetano, mora imati mapu, nacrt ili uputstvo. Niko nam ne može reći gdje da idemo, ali nam može pomoći putem kojim smo krenuli, tako što će naše nivoje svijesti, 7 nivoa svijesti, odnosno pomažući nam u onim trenucima kada nam život stavi pred najveće iskušenja i kada mislimo da smo ranjivi, nemoćni, slabi, a može nas baš tad Bog ili sam život želi da nauči ili da sam nam pokaže i da upoznamo naše najveće potencijale koji se kriju u nama, a kojih možda ni mi sami nismo svjesni. Hvala vam, vi uživajte ovim videima koji pojede o našim čakrama, odnosno o našim životnim energijama koje su u nama.